Dobar dan, opet ja i opet moja tema o kojoj svaki put pričam, pa ne želim reći jedno te isto, ali svaki put nešto malo drugačije. Razlog zašto sam se prijavio na ovu konferenciju je zato što imamo novosti vezane uz Hrvatsku i uz OpenStreetMap, što je zgodno. Kad pogledamo, malo statistika ipak mora se uspoređivati, OpenStreetMap na svjetskoj razini, kad napravimo tjedni eksport, je 28 GB i imamo 2,1 milijun korisnika. Kad pogledate, znači od tih 28 GB, 4,5 GB zauzima SAD, oni su sad malo skočili u porastu, ili ima par firmi koje se bave profesionalnim mapiranjem i distribucijom podataka, tako da je narasla karta Amerike, ali dvije najžešće države su Francuska i Njemačka, koje su veće nego cijeli SAD. Uglavnom, Europa je najjača što se tiče OpenStreetMap-a. Najluđi su Njemci, ne možemo ništa protiv njih. A mi smo skromnih 63 MB i za sad 3300 korisnika je ikad nešto editiralo u Hrvatskoj. Kad pogledamo taj porast točaka, to je otprilike između 2 do 12.000 novih točaka mjesečno na... Ne mjesečno, pardon. 2 do 12.000 novih točaka dnevno na mjesečnoj bazi. Znači svaki dan rastemo, povećava se broj. Što je zgodno zato što na svaki mjesec ima sve više i više. 2011. je bilo 2000 korisnika. Sad smo na 3 nešto. Kreće se naprijed. Čisto malo iz tehničkih razloga. Ljudi misle da je OpenStreetMap slično kao Google sve u jednom proizvodu. Ne, nije. Ovo je heterogeni ekosistem koji se razvija iz dana u dan i sve je promjenjivo. Otkad je napravljen ovaj dijagram, neke stvari su se promijenile jer su zastarile, neke su novije, ali nažalost bio sam ljen raditi novi dijagram, nije bilo vremena. Ali uglavnom, poanta svega je API sučelje do kojeg se pristupa do baze i van baze, eksporti, što je zgodno. Ovo je čisto da kasnije imate snimku da vidite da to postoji. Za više informacija ćete mi se obratiti kasnije ili u srijedu na radionici. Da napomenem, u srijedu je radionica korištenja OpenStreetMap-a od osnovnih korištenja rasterskih karata na web stranici do filtriranja, pretraživanja prostornih lokacija i svega ostalog. Tako da kog interesira, slobodno se prijavite. API, ono što sam rekao, heterogeni sustav koji se razvija. Trenutno je verzija 0.6, 0.7 je brainstorming još od 2009. Svi ljudi koji rade u pozadini ovog su volonteri i ili su sistemci ili su bilo što, imaju svoj dnevni posao, ovo rade u slobodno vrijeme. Tako imamo situacije kad se desio se ekipa koja... Doći ću do toga kasnije, pardon. Formati podataka vektorski i rasterski. Vektorski su u tri glavna formata. Znači XML, zipani XML i binary file koji je puno manje od zipanog. I naravno konverzija u sve ostale moguće formate koje želite. Od importa u PostgreSQL, MySQL, mislim da je neko čak radio import u MSSQL, shape-ovi, GeoJSON, modularno i šareno. Distribucija vektorskih podataka, o tom će više biti riječi na predavanju, ali čisto da znate, postoji trenutna distribucija podataka gdje vi sa web karte možete preuzeti one podatke koji se trenutno nalaze u bazi, do toga da vi možete preuzeti dnevni ekstrakt ili tjedni dump baze podataka ili cijelu povijest OpenStreetMap-a od kad je kreiran svaku verziju svake točke. Imamo recimo primjer Hrvatska, točka koja označava da je to Hrvatska editirana preko 270 puta ili više, zato što svaki put je neko dodao svoj naziv za naziv Hrvatska. Znači imamo Hrvatska, Croatia, na kineskom, na japanskom, na svim mogućim jezicima. Znači cijela povijest postoji slično kao i na GitHubu gdje imate revizije i ostale, tako imamo sve povijesne podatke. Ko je kad šta editirao. Distribucija rasterskih podataka također, ovo su lokacije gdje se može preuzeti, ono što sam rekao, 28 GB, kolega Matija Nalis se igrao i testirao je torrent protokole, kako distribuirati podatke preko torrent protokola. Dokazuje da se može, znači sve moguće. Distribucija rasterskih podataka, znači moramo podijeliti dve komponente.
rasterske podloge što vidite kao klasičnu kartu i vektorske podatke koje možete preuzeti u svakoj situaciji. Prednost vektorskih podataka je u tome da vi na njima možete raditi analizu, routing i ostale stvari, što je dosta zgodno. Zašto su ljudi uopće krenuli s OpenStreetMapom? Zato što su imali određene komercijalne karte, ali nisu mogli do pozadinskih podataka, mogli su samo do rastera i smjeli su ih koristiti pod ograničenjem. Ovdje je licenca ODBL i dopušta sve što je pod... morate navesti samo da koristite OpenStreetMap podatke i ako ih miješate sa drugim podacima koji su po drugim licencama, morate te druge podatke prebaciti na ODBL. Ali o licencama, ovo nije tema za licence. Da, zgodna stvarčica je, svi serveri koje OpenStreetMap fundacija koristi su nazvani po zmajevima. Znači, tu su Draco, Smau, Gramot, Viserion i svaki je prilagođen svojoj funkciji. Znači, nije da je sve na jednom, nego je malo ipak više njih. I naravno, svi serveri koriste open source. Od Ubuntu, mislim da je najstariji 12.04, čisto zato što radi ne diraj. Tako da, ali ima ih i do 14, ne znam je li 15 već negdje instalirana, ali vidjet ćemo. Zašto sam spomenuo zmajevi, zmajevi, Viserion, bitan je, kasnije ćete saznat zašto. Kad ljudi kažu, kad im kažeš da je OpenStreetMap karta cijelog svijeta, očekuju da su to veliki data centri, da je to hrpe servera. Ne, to je na 14, 12 i 16 servera raspoređenih na nekoliko lokacija na svijetu. To sam jedan podržao prezentaciju, pa to su veliki data centri. Ne, nisu. To je jednostavno donirani hardware, ljudi su donirali novce ili hardware koji onda iskorišten na najbolje moguće načine. Znači imamo 14 servera u Londonu na jednom koleđu, 12 servera na drugom, znači te dvije lokacije su glavne. London je osnova OpenStreetMap-a za smještaj servera. Imamo CDN mrežu, znači serviranje rastera preko Squida, gdje olakšavamo da ovih serveri koji su zaduženi za baze, znači primarna, sekundarna baza, replikacija, export baze, wiki i sve ostale moguće, web sučelje glavno, Rails, također tu je i Git interni, sve se nalazi u Londonu, dok se ovih ostalih 16 servera nalazi raspoređeno po cijelom svijetu. Donekle po cijelom svijetu, u 12 država se nalazi 16 servera. To znamo samo za hardware koji se nalazi u vlasništvu OpenStreetMap-a ili lokalnih podružnica OpenStreetMap local chaptera koje su javili imamo to i to. Ostalo je nepoznato. Znači vi možete uzeti OpenStreetMap podatke, dignuti svoju bazu, svoj renderer, podaci o tom serveru nikom neće biti dostupni osim vama. Znači, zato sam rekao da je heterogan sustav, ne možete znati koliko ljudi koristi, nema načina da saznate koliko koristi. Dok ostali prate broj ljudi koji je pristupio, broj ljudi koji je nešto skinuo. Ne, ovo je doslovno distribuirano, nepoznato. Zna se samo za ovo što je pod nadzorom OpenStreetMap sistemaca. Što sam spomenuo, Tile CDN mreža, kao što vidite, raspoređena je većina servera ide iz Europe. Tri su u Americi, dva su recimo u Aziji, sve ostale u Europi. Znači, Europa je najžešća što se tiče i distribucije podataka i kreiranja podataka. Mali grafić da se vidi. Ovo što vidite, veliki pad u grafu, to je kada Europa ide spavati. Da, ovo malo žuto što skače u tom dijelu kada Europa ide, Amerika aktivira. Ali iz mjeseca u mjesec se povećava broj korisnika u Americi, što je pozitivno, jer oni su imali određene importe koji su bili ne baš kvalitetni, pa se poboljšavaju podaci i napreduje se. E da, a ovaj malo veći pad što se vidi je vikend, ali nebitno. Da, ne znam da li ste primijetili, da li se vidi, jel se vidi boja, ta linija koja je na Antarktiku. Hrvatska je u 12. mjesecu 2014. pokrenula CDN server za OpenStreetMap. Znači, mi smo prvi aktivirali, postali dio OpenStreetMap mreže. Do onda je cijela ova dio Europe, Afrika, išlo iz Njemačke.
Znači, Hrvatska je postala jedan od važnijih dijelova OpenStreetMap mreže. Poslužujemo od Italije, Austrije, pola Afrike, dio Azije. Sad je prije 2 mjeseca se i Mađarska aktivirala, tako da vidite ove tu tamno-plave linije, ako se to vidi kao tamno-plavo, to isto također je bilo pokriveno iz Hrvatske. Kako smo to dobili? Zahvaljujući suradnji s Carnetom. Carnetu se sviđa OpenStreetMap kao projekt i pokazali su interes za suradnju i nakon nekog određenog vremena prilagodbe smo pokrenuli sustav i na čemu im zahvaljujem i svaka čast i ne samo to, još su nam pomogli oko drugih stvari do kojih ćemo doći. Ali ako ovdje ima neki predstavnik ISP-eva da ima hardware i link spreman za pomoći sa još jednim CDN serverom, samo se javite. Što više, to bolje. Dakle, u Hrvatskoj smo dobili CDN, prvi u regiji, što sam rekao. Znači, do onda je cijela Europa išla, to jest većina Europe išla iz Njemačke koja je pokrivala, samo da vratim nazad, bit će jasnije vidljivo. Ovo što vidite plavo, žuto, ljubičasto, to je Njemačka. To je potrošnja u Njemačkoj i linkovi iz Njemačke koji idu na ostatak svijeta. Znači, najluđi su. Naš server, recimo, trenutno radi 8 terabajta prometa mjesečno i ono što vidite gore na vrhu, ono malo sivo, eto smo mi. U odnosu na ostatak svijeta, mali smo, ali doniramo koliko možemo. Još jedna stvar, znači, do suradnje s Carnetom mi smo ovisili o fakultetu na Geodetskom u Zagrebu, gdje smo donijeli svoj stari desktop iz 2003. koji je glumio naš server, gdje smo mi obrađivali podatke, radili statistike, eksporte za Hrvatsku. I kad je došao Carnet, ustupio nam je i hardware i link, tako da smo cijelo procesiranje mogli prebaciti na kvalitetniju opremu, jer naš server, ako je bio opterećenje 100% duže od 5 minuta, gasio se. Ipak to je stroj koji je iz 2003. nije bio predviđen za serviranje takvih stvari. Nakon suradnje s Carnetom počeli smo surađivati, to jest dobili smo donacije od OpenIT-a koji su, žicao sam ih za diskove, jer mi je trebalo za Carnetove servere, onda su oni rekli, a trebaš diskove? Pa diskovi, a bil ti rađe 2 servera? Može. Dobili smo i 2 servera, tako da sad sve sa onog starog servera prebacujemo na ove nove i pošto se dosta bavimo, to jest bavimo se, krećemo sa open data, pokušavanje dobivanja podataka od institucija države koje imaju razne prostorne podatke, pokušavamo te podatke dobiti za ponovo korištenje, što je europska inicijativa za reuse of data. Znači, mi želimo dobiti prostorne podatke, zračne snimke, podatke o kućnim brojima, podatke o cestama i kad to, ako, nadam se da je kad, a ne ako, to planiramo pokrenuti djelomično na ovim serverima zato što to možemo dignuti gore i možemo to koristiti za OpenStreetMap i za korištenje svima ostalima za obradu podataka. Nisam stavio na prezentaciju, ali prošle godine u ovo vrijeme, u 5. mjesecu, se desile su one poplave u našoj regiji i ove godine su se desile potresi u Nepalu. OpenStreetMap zajednica je dosta aktivna oko toga, postoji humanitarian OpenStreetMap team koji radi na mapiranju tih ugroženih područja, znači u Nepalu ne znam koliko tisuća ljudi iz cijelog svijeta je sjelo i mapira to područje, tako da svi koji se nalaze tamo imaju ažurne karte tih područja, znači čak firme koje se bave satelitskim snimanjem su donirale satelitske podloge nakon potresa da se može to uočiti šta je srušeno, gdje su srušene ceste, mostovi i takve stvari, ali uglavnom zahvaljujemo se svima koji su ikad od vas unosili podatke u OpenStreetMap, koristili ga, na taj način ga promovirali. Ako je neko još spreman donirati dodatne diskove za servere, uvijek diskova nikad nije previše, slobodno se javite. Ako je neko željan od ISP-ova donirati link, slobodno se javite. Na ovaj način smo ubacili Hrvatsku na kartu svijeta i mi smo postali 11. država u svijetu koja je podržala OpenStreetMap na ovaj način.
Ako želite unaprijediti sustav, možete ga koristiti i možete ga koristiti kao korisnici, možete ga koristiti kao developeri. Znači, postoji više načina. Na vama je da se uključite ako želite. Za korištenje podataka slobodno se prijavite na radionicu. Od tamo će biti više o tome kako izvući maksimalne podatke, kako izvući što više za vaše potrebe iz OpenStreetMap-a. Ako imate pitanja, nalazit ću se ovdje okolo da ne remetimo red. Malo smo prošli vrijeme. Jesam previše? Ma nisi previše, ali malo kasnimo nekih 5 minuta. Okay. Pa da... Dobro, hvala.